Pozdrav dragi moji ljudi i dobrodošli u kratki vlogić iz Sarajeva. Iako je bilo jako hladno tog jutra i veoma je bio tmuran dan, krenula sam u potragu za nekim lijepim poklonom za sebe za moj rođendan. Ovo sam snimala 21. januara, bilo je -11 u Sarajevu i ne samo da sam se zaledila, ali sam ipak i uživala. I ako mene pitate gdje je pravo mjesto za početak ovog vloga, to je svakako baš čaršija i Sebilj. Uvjerena sam da ste svi čuli za Sebilj na baš čaršiji. U Sarajevu ih je bilo nekada oko 300 i ovo je zapravo jedini Sebilj koji je preostao u Sarajevu. Sebilj je riječ turskog porijekla i označava javnu časmu koja je dostupna svima kao i putnicima namirnicima. Ovaj Sebilj je obnovljen pred samu olimpijadu koja se održala 1984. godine u Sarajevu. I bez obzira koliko god puta došla u Sarajevo, uvijek se uslikam pored ovog Sebilja. A dok sam stala i čekala da vidim gdje bi mogla popiti kafu, predamnom se odigrala prava predstava. Pa sam vam djelić i stigla zabilježiti. Ne znam da li je nešto uplašilo golubove ili šta se desilo. Oni su odjednom poletjeli svi u istom pravcu, samo zaokružili i vratili se nazad. A ja sam svakako nastavila šetati po baš čaršiji. Htjela sam da sama sa sobom provedem jedan dan u Sarajevu. I kao što sam na početku videa rekla, u Sarajevu sam došla sa namjerom da za sebe izaberem poklon za rođendan. Između ostalog, želja mi je bila da kupim u najpoznatijoj sarajevskoj prodavnici šešira koja ima tradiciju oko 100 godina. Želja mi je bila da kupim upravo njihov šešir ili neku beretkicu. Svakako imala sam svog favorita, jedva sam čekala da probam tu tokicu. Vi koji pratite mene na Instagramu vjerovatno ste upratili da ja mnogo tokice volim i šešire i svaki mogući aksesuar za glavu. Međutim, nažalost, ovoga puta nisam našla jer su bili ili premali ili preveliki veličinama, ali neki sljedeći put svakako hoću jer ću doći opet. Mnogo su mi se svidjele tokice i šeširi, beretkice. Dalje sam putem naišla na plato gdje su bili upriličili čitav opus iz života Halida Bešlića. Plato se nalazi ispred hotela Europa. Halida sam jako voljela i jako volim njegove pjesme i žao mi je što nas je prerano napustio. A dalje sam naravno otišla do još jednog mjesta koje je za mene najljepši simbol Sarajeva, a to je Vječna vatra. I također, koliko puta došla u Sarajevo, uvijek dođem ovdje i uvijek se uslikam na istom mjestu. Ovaj spomenik simbol je oslobođenje grada Sarajeva nakon Drugog svjetskog rata, koje se desilo 6. aprila. Vijenac od lovorovog lista i vječni plamen ćete naći uvijek upaljen kad god došli u bilo koja doba u Sarajevo, kao i natpis u čast palim borcima koji je ispisan u bojama zastave Jugoslavije. Ja sam dalje svakako nastavila šetnju po Sarajevu, međutim nisam vam dalje snimala jer sam, kao što rekoh na početku videa, se zaledila. Tako da ćemo se ovoga puta pozdraviti ovdje sa ovim videom. Vama želim prekrasan ostatak dana. Kad god ovo gledali, pišite komentare, a ja ću vam svakako snimiti još videa iz Sarajeva. Pozdrav!